Sledi nam druga utakmica skupine B u kojoj se sastaju Stoja i Kostrena. Stoja je u prvom kolu dobila Pulu sa 53-33. Vidjet ćemo koliko će se moći dječacima iz Pule suprotstaviti Kostrena. Evo, počela je utakmica. Kostrena je u crvenim dresovima. Mario Dobrić i Siniša Kuharić su treneri Kostrene. Noa Kondić s brojem 4, broj 5 David Augustinović. Jagor Skorup je s brojem 6, broj 7 Frane Lovrinov, 8 David Lončarić, 9 Daniel Marović, 10 Vedran Čopić. Gabriel Brnčić je s brojem 11, Ivan Zvonak broj 12, 13 David Kustić. Dominik Marović s brojem 14 i Robert Pavlak s brojem 15. Kod Stoje trener Damir Pavletić, pomoćnik Kristijan Ivančić, s brojem 4 je Petar Ivančić, broj 5 Frane Pekica, 6 Roko Cetina, s brojem 7 Brejčić Noel, s brojem 8 Fran Čakarić, 9 Vito Mlatac, 10 Marin Rosanda, 11 Diego Sošić, broj 12 Mirko Šarac, broj 13 Pino Cukerić, 14 Jan Babin i 15 Martin Banko. Dakle, dvoboj u kojem je svakako Stoja u prednosti. No, kažem, najbitnije ovoj djeci da igraju, da se druže, zabavljaju. Rezultat realno i nije toliko bitan, iako je svima nekakav cilj otići na taj završni turnir u Beograd. Završni turnir za cijelu regiju održat će se u svibnju u Beogradu, baš u tjednu kada bude i Final Four Eurolige. Zaista će djeca guštati, biti će tu i predstavnik Hrvatske zajedno sa pojedinim klubom iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije, Slovenije i Makedonije. Nije pogodio Marin Rosanda. Skupinja, Pazin je dobio Crikvenicu u prvom kolu 50-18. U drugom igraju Kastav Pazin, to je derbi. Tko pobjedi, po svemu sudeći, će ući u finale. Brojem 10 Vedran Čopić kod crvenih, kod Kostrene. Čopić točan. Evo opet lopte za crvene. Noa Kondić, broj 4. Nije pogodio Ivan Zvonak. U kontri već novi koš za Stoju. Ivančić. Ivančić, krasno je to izveo. Koraci. Lijepo se snašao pod košem Petar Ivančić, dječak koji se rodio 2006. godine. Dakle, turnir Basket for Kids u organizaciji Sport kluba.
Inače, pobjednik ukupni u Sloveniji su Helios iz Domžala, u Bosni i Hercegovini Sparsi. Najbolju u Hrvatsku momčad do 13 godina dobit ćemo u nedjelju kada se u Dubravi igra Final Four. Već su ga osigurali Zadar, Vrijednosnice, Osijek i Zagreb. Četvrtog sudionika ćemo dobiti po završetku ovog turnira u Pazinu, gdje je 6 momčadi. Pazin, Kastav i Stoja, netko od njih bi po onome što smo za sada vidjeli trebao dobiti, osvojiti turnir. Četiri puta 8 minuta se igraju utakmice. Još jedan koš za dječake iz Kostrene. Brojem 14 je Dominik Marović. Nije lopta stigla tamo do Lončarića. Već je na drugoj strani kontra. Promašio je Babin. Ima li trice? Ne. Timeout, čini mi se. Lončarić nije zabio, lopta kod Jana Babina. Dakle, prvi nastup na pazinskom turniru za Kostrenu. Točan je David Kustić. Vito Mlatac, dva slobodna bacanja, kao pravi rutiner je izborio prekršaj, ima dva penala. Još je u tijeku prva četvrtina. Na terenu do igraju Kastav i Pazin. 10-10 prva četvrtina. Zabio je nakon napadačkog skoka Frane Pekica, 2005. godište.
ide kontra, mora se prije riješiti lopte. Čakarić sam je bio Babin u kontri, ostaće ipak lopta stoji. Koš. Polako ulazimo u samu završnicu prve četvrtine. Evo koša, praktički u zadnjoj sekundi prve četvrtine, 20-11 vodi Stoja, 9 poena prednosti. Početak druge četvrtine. Prvi napad Stoja nije iskoristila. Blokiran je tamo pokušaj Roberta Pavlaka, ali dalje posjed Kostrene. Imaju dvojicu visokih dječaka. Kostrena, Zvonak i Pavlak, broj 12, odnosno 15. Kontra nije prošla. Stoje. Brojem 13, Pino Cukerić, asistencija, pogodio je u konačnici Diego Sošić. Prekršaj, da vidimo da li će suci pokazati da su to dva slobodna bacanja. Ne, sa strane lopta.
Izgubljena lopta, evo kontre za Stoju i koš. Sve to školski odrađeno, Martin Banko na kraju. Dominiraju dječaci iz Pule u drugoj četvrtini. Nakon 4 minute se mijenjaju petorke u prvom i drugom periodu. Na drugoj strani lijep koš Čopića, Vedran Čopić. Spremna je nova petorka, neću reći druga, već nova. Vodio je Sošić, mislim. Evo, petorica novih i kod Stoje i kod Kostrene. Doći može tamo do Vite Mlaca. Još jedan lagani koš Stoje. Velika razlika u kvaliteti između Stoje i Kostrene. Stoja će igrati finale, to je sada sasvim sigurno. Protiv koga? Kastav i Pazin vode veliku borbu. 17-16 je rezultat pred kraj prvog poluvremena za Kastav. Stoja je u finalu, dobili su lagano i Pulu, evo sada i protiv Kostrene nemaju nikakvih problema. Vrlo su raspoloženi u napadu, igrači Stoje. Opustili su se mladi Puljani, napunili se samopouzdanjem još iz prvog dvoboja protiv gradskog rivala. Pule 1981. Brojem 9 kod crvenih Daniel Marović. Izgubljena lopta. Babin ide u kontru. Babin pa Mlatac. Dva slobodna bacanja. Vito Mlatac. Kalini koša, lopta kod Roka Cetine, pa opet kontra, sjajno dodavanje i na kraju je promašio Fran Čakarić, međutim popravljaju to njegovi suigrači.
Lopta u autu, posjed Stoja. Dakle, Stoja iz Pule u finalu pazinskog turnira. Samo jedna momčad od šest izborit će nastup na Final Fouru u nedjelju 25. ožujka u Dubravi. Dva slobodna bacanja za Kostrenu. Gabriel Brčić, broj 11. Prekršaj. Još jedna uspješna akcija bijelih Stoje. Prevelika je razlika u kvaliteti. Tek smo u završnici druge četvrtine. Ima se još puno za igrati, ali jednostavno mladi Kostrenjani se ne mogu suprotstaviti svojim vršnjacima iz Pule. Već je tu ogromna razlika stvorena u prvom poluvremenu. Babin. I koš od table u zadnjoj sekundi prvog poluvremena. 47-15 plus 32 za Stoju nakon 16 minuta igre. Sve tu jasno. Pogledat ćemo jasno treću, pa onda i četvrtu četvrtinu. Želi do koša, ne, u ovom pokušaju Ivan Zvonak. Skočio je Ivančić, vratio loptu. Sošić promašao, lopta u rukama Davida Augustinovića. Pa Zvonak. I evo koša za Kostrenu.
Koš. Vrlo lijepo. To je bio, ako sam dobro vidio, Diego Sošić. Kontra crvenih, Kostrene bježi lopta Frani Lovrinovu, ali vraća se ona u posjed crvenima. Vedran Čopić će imati dva slobodna bacanja. Vidimo kako penale izvodi Vedran Čopić. Posljednji trenutak Frane Pekica reagira ispred Marovića. Augustinović, David s brojem 5 iz Kostrene. U tijeku je treća četvrtina. Nakon prvog poluvremena je bilo 47-15. Za Stoju nešto manje ili puno manje koševa u trećoj četvrtini. Još jedan lagani koš, puno ih je bilo u ovom susretu od strane Stoje. Damir Pavletić je kvalitetno postožio svoj momčad za ovaj turnir. Kažem, ni Pula ni Kostrena jednostavno nisu ekipe koje im mogu parirati u niti jednom segmentu. Promašio je Pekica. Zaustavljena igra, tu je neki prekršaj.
Dvojica su bijelih na skoku. I u konačnici je promašio Čakarić. I nagazio je na crtu tamo Martin Banko. Dobra akcija i koš, bravo. Cukerić strijelac, asistent Diego Sošić. Deset je Čopić, prekršaj. Ni suci jasno nemaju puno posla, vrlo, vrlo korektno odrađuju svoj posao. U onom drugom dvoboju Pazin vodi protiv Kastva, 4 koša na kraju treće četvrtine. Vidjećemo, vrlo je zanimljivo i uzbudljivo na ovom drugom terenu. Ko će biti posljednji sudionik Final Foura turnira Basket for Kids za Hrvatsku, turniri u organizaciji Sport kluba za djecu do 13 godina. Igra se ne samo u Hrvatskoj, već Bosni, Hercegovini, Sloveniji, Srbiji, Crnoj Gori. Pozivnicu za onaj završni turnir u Beogradu dobit će jedan klub iz Makedonije. U Sloveniji već slavio je klub Helios Domžale, u BiH Sparsi. Završni turnir je održan u Mostaru. Sparsi su dobili u finalu Posušje. Dva slobodna bacanja za Roka Cetinu. U zadnje 2 minute svake četvrtine vrijeme se zaustavlja, jasno kod prekida, kod slobodnih bacanja, kada lopta ode u aut, kod nekog prekršaja. Fino je sve to napravio, ali nema na kraju koša Zvonak. Van crte igrališta je bio Vedran Čopić. Kostrena će se boriti s Pulom za drugo mjesto skupine P. Prvo je osigurala Stoja iz Pule. Greška u vođenju Frane Pekica.
ušetao se do koša, ali promašio Cetina, pa onda ni Pekica ne zabija. Rutinski odrađuju posao bijeli. 47-15 nakon prvog poluvremena, 54-23 nakon treće četvrtine. Krajni rezultat je 62-33. Nema se tu što puno za reći, komentirati. Razlika u kvaliteti između ova dva kluba je velika. Nadam se da nije riječ o nekoj težoj ozljedi. To je najvažnije, ovo su ipak djeca, početnici. Evo, bit će sve u redu sa Janom Babinom. Dobio udarac u nogu Jan. Ili je možda prilikom pada se ozlijedio. Nastavljen susret. Ivančić na Ziceru, bez problema pogađa. Lijepa akcija, ali promašio je Martin Banko. Rekontra, sam na Ziceru, točan, bravo, Vedran Čopić. Pa Banko. Promašio je Ivančić, ali velika borba za loptu. Čakarić, loše to bilo. Marović, Dominik Marović s brojem 14, 10 Vedran Čopić. Pa s brojem 9 David Lončarić, odnosno Daniel Marović. Cukerić, broj 13, Mali Pino. Na Ivančića, lopta, promašaj. Gazio je netko od crvenih na crtu, lopta bijelima, stoji. Tko će na kraju do lopte? Banko, pa Ivančić i ništa od koša, šteta, ali opet Ivančić. Sada je baš malo i pretjerao, Banko na šutu.
Novi napadački skok Ivančića i koš. Petar Ivančić. Dakle, svi igrači koji su u sastavu, u rosteru, moraju igrati. To je svakako jedno od vrlo, vrlo bitnih pravila. Da svako dijete uđe, odigra barem po koju minutu. Ivančiću lopta, pa onda kontra, Banko i koš. Kraj utakmice 62-33. Stoja je dobila dječake iz Kostrene, sasvim zasluženo stoji prvo mjesto u skupini A. Još ćemo imati prilike vidjeti susret Pula Kostrena.